Ovo je Hrvatska za pet. Dobra večer, poštovani gledatelji Hrvatske televizije. Što je istina o životu i djelu Alojzija Stepinca? Zašto je važno dovršiti postupak kanonizacije blaženog Alojzija Stepinca? U Hrvatskoj za pet izravno govore profesor dr. Željko Tanjić, rektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Hvala lijepo što ste došli. Hvala lijepo na poziv, dobra večer. Molim lijepo. S nama su i povjesničari Hrvatskog instituta za povijest, dr. Jure Krišto. Hvala lijepo što ste s nama. Tu je i dr. Mario Jareb. Hvala lijepa što ste došli. A temu komentiraju i vrli medijski poznavatelji Stepinčeva života i djela. S nama je kolega Darko Pavičić, komentator Večernjeg lista. Dobro večer, kolega. Dobro večer. S nama je i Tanja Popec, urednica vjerskog programa Hrvatskog katoličkog radija. Dobro večer, kolegice Popec. Dobro večer vama. Tu je i Branimir Stanić, urednik Prilike, Glasa Koncila. Hvala vam lijepa što ste došli u naš studio. Ja predlažem da na početku pogledate prilog kolege Borne Marinića koji upozorava na bitne točke Stepinčeva života i djela. Reže, molim. U Brezarićima, kraj Krašića, nedaleko od Jastrebarskog, 8. svibnja 1898. rođen je kardinal Alojzije Stepinac, višegodišnji zagrebački nadbiskup i hrvatski mučenik. Nakon studija u Rimu 1930. zaređen je za svećenika, a 1937. postaje zagrebački nadbiskup. Kao jedna od moralno najdosljednijih osoba u novijoj hrvatskoj povijesti, hrabro je prkosio svim režimima u obrani vjere i za dobro hrvatskog naroda. Mnogobrojna dokumentacija govori o Stepinčevim kritikama velikosrpskog terora, ali i o oštrim prosvjedima Paveliću zbog ustaških zločina. Svaki čovjek, bez obzira kojoj rasi ili naciji pripadao, bez obzira je li završio sveučilište u kojem kulturnom središtu Europe ili ide u lov za hranom u prašumama Afrike, svaki od njih jednako nosi u sebi pečat Boga stvoritelja i imade svoja neotuđiva prava, kojih mu ne smije oteti ili ograničiti samovoljno nijedna ljudska vlast. Naglasio je Stepinac u ožujku 1943. ističući dostojanstvo svake ljudske osobe i neotuđiva prava koja joj pripadaju. Osim riječima, svoju je veličinu dokazao i osobnim zauzimanjem kojim je spasio živote nekoliko tisuća ljudi, osobito djece. U svibnju 1945. odmah nakon ulaska partizana u Zagreb, od komunističkog režima tražio je prekid progona i osvete nad ideološkim protivnicima. Nije trebalo dugo vremena, pa je već 17. svibnja uhićen. Pušten je početkom lipnja, kada se susreo s vođom jugoslavenskih komunista Josipom Brozom Titom, koji je od njega tražio odvajanje katoličke crkve u Hrvatskoj od Vatikana, kako bi oslabio njezinu ulogu zaštitnice identiteta i slobode hrvatskog naroda. Nakon što je Stepinac odbio Titov zahtjev, slijedili su siloviti protucrkveni napadi, posebice na neslomljivog Stepinca. Skupine skojevaca ometale su vjeronaučnu nastavu, a vojni su sudovi bez dokaza osuđivali svećenike i istaknute katoličke laike. U rujnu 1945. biskupi predvođeni Stepincem javnosti su uputili pastirsko pismo, u kojem su se jasno suprotstavili komunističkom nasilju. To je bio poticaj za nove progone i montirano suđenje nadbiskupu Stepincu, koji je izveden pred sud pod konstruiranom optužnicom da je bio kolaboracionist i neprijatelj narodne vlasti. I u takvim okolnostima Stepinac je bio dosljedan. Moja je savjest čista, rekao je u sudnici. Unatoč prosvjedima iz Vatikana osuđen je na 16 godina zatvora, te je nakon 5 godina provedenih u Lepoglavi prebačen u kućni pritvor u Krašić, gdje je i umro od posljedica trovanja u zatvoru 10. veljače 1960. Osobnim primjerom i mučeništvom pokazao je da vjera ne uzmiče pred silom. Tijekom svoga drugog posjeta Hrvatskoj, ispred 500 000 vjernika, papa Ivan Pavao II proglasio je Alojzija Stepinca blaženim. Dopuštamo da se sluga Božji Alojzije Stepinac od sada naziva blaženim.
Poštovane gledateljice i gledatelji, dužan sam dati naše adrese, Facebook adresa Hrvatska za pet i email adresa hrvatskazapet@hrt.hr. Zašto je važno dovršiti postupak kanonizacije blaženog Alojzija Stepinca? Pitanje i za vas, neke od vaših komentara objavit ćemo. S vama su na društvenim mrežama Kristina Čirjak i Mateja Ribarević. Poštovana gospodo, možete li barem kratko navesti neke bitne poruke i oznake Stepinčeva života i djela? Ono što se vama čini najznakovitiji. Hrabrost, integritet, dosljednost, njegova vjera iz koje je sudio zapravo sve događaje i ljude na jedan pozitivan način. Ja mislim da je Stepinac upravo važna osoba u hrvatskoj povijesti, naravno i u povijesti Katoličke crkve, zato što je znao baš na temelju Božje riječi, moralnih zakona koje je crkva naučila prosuđivati vrijeme i ljude. I u tome je, ja bih rekao, svaki čovjek radi pogreške, ali uz male pogreške, vođen tim temeljnim principima, jako dobro gledao, djelovao, razlučivao. Hvala lijepa, dr. Hristo. Što bi vi izdvojili? Pa ja bi nešto slično. Međutim, htio bih naglasiti činjenicu da je nadbiskup Stepinac imao neke jasne ideje kako se ponašati u teškim situacijama. Vrlo jednostavne, ali vrlo duboko ukorijenjene u teologiji i u kršćanskom svjetonazoru. Tako da je stvarno u teškim situacijama, kad se morao suočiti sa liderima koji su ili progonili ili su bili protivnici crkve, jednostavno jasnim glasom znao reći ovo je moralno, a ovo nije moralno. I tako se ponašao cijeli život. Evo, čini mi se da su to neke važne karakteristike. Je li se tako, doktore Jareb, Stepinac zapravo postavio prema svim totalitarnim sustavima i režimima s kojima se susretao i koji su ga gazili? To je nedvojbeno. Vidimo i njegov odnos prema vlastima NDH, odnosno prema ustaškom režimu i prema komunističkom režimu. I ne trebamo zaboraviti i njegov odnos prema jugoslavenskim režimima prije Drugog svjetskog rata. Dakle, on je govorio istinu, zalagao se za tu istinu i nije želio ustuknuti pred pogibeljima, odnosno pred prijetnjama svih tih režima, njihovih vođa koji su prijetili, znamo i svi na koje načine. I tu je pokazao da je čvrst karakter, da ne odustaje od te svoje istine. Dakle, bio je spreman i žrtvovati se zbog toga. Hvala lijepa. Gospodo Pavičić, Popec i Stanić, uz ovo pitanje možete li odgovoriti i na sljedeće? Je li Stepinac, kako mu često njegovi kritičari najviše prigovaraju, tijekom Drugog svjetskog rata i NDH mogao više učiniti za progonjene, ponižene, ubijene, posebice u Jasenovcu? A pitanje je zapravo i njegovih moralnih načela, o čemu je govorio gospodin Tanjić, je li djelovao tako cijelog života? To je najapsurdnije pitanje koje se može postaviti danas, da li je mogao učiniti više. To ste vidjeli da postavljaju svi redom. Ja? Tako je, dakle, to Stepinčevi kritičari redovito postavljaju pitanje da li je mogao spasiti više. Što to znači više? On je spasio na tisuće i tisuće života. I to u tako teškim uvjetima, dakle, kada su ljudi bili progonjeni, ubijani, Srba, Židova, dakle, ljudi koji su bili na vrhu liste za odstrel u svome vremenu. Što je on mogao učiniti više? Mogao jedino još on izgubiti glavu, pa u takvim okolnostima, dakle, da li je mogao napraviti više? Ništa, čovjek bez glave ne može napraviti više, nikako. Dakle, radi se o tome da je to jedna namjerno iskrivljena teza, ne bi li se cijelo vrijeme kalkuliralo sa Stepincem i politizirala situacija, dakle, upravo naprezali ti odnosi između Hrvatske i Srbije, odnosno velikosrpstva i Katoličke crkve u Hrvatskoj s jedne strane i hrvatskog naroda s druge. Dakle, to je teza koja je zapravo podmetnuta na neki način i pokvarena, kojom se ne smije tek tako olako baratati. Dakle, to je ono što je i postoje niz dokaza upravo o spašavanju i židovske djece, zalaganja za ljude, spašavanja ljudi i tako dalje. Da nije te velikosrpske propagande, Stepinac bi sigurno zbog tolikog broja Židova koje je spasio bio proglašen pravednikom među narodima. To se dogodilo još nije.
Kolegice Popec, što možete vi odgovoriti na pitanje o bitnim oznakama Stepinčeva djela i na tome kako se ponašao u vremenima različitih totalitarnih sustava? Rado bih se složila s kolegom Pavičićem vezano uz ovo je li mogao učiniti više. Apsurdno pitanje. Ako krenemo svatko od sebe i svakodnevno si postavimo to pitanje jesmo li mogli u nekoj situaciji učiniti više, teško da ćemo dati pravi odgovor. Ako bismo to pitanje postavili svim svecima, onda svi padaju u vodu, jer mogli su možda u nekoj situaciji učiniti više. Kako bih ja definirala blaženog Alojzija Stepinca? Najprije kao čovjeka koji se uzda u Isusa Krista, što kaže i njegovo geslo. Kao čovjeka crkve, čovjeka vjernosti Petrovome nasljedniku. I mislim da je to i u ovome kontekstu i vremenu u kojemu mi živimo izuzetno važno. I u njegovoj oporuci čitamo među ostalim riječi: dragi moje dijecezani, ostanite vjerni crkvi i Petrovome nasljedniku. Tako da mislim vjernost Kristu, vjernost crkvi, vjernost papi i vjernost nebeskoj majci, to je čovjek vjernosti. Ovako bih ga ja kratko sažela i u toj vjernosti je njegova snaga da djeluje moralno u teškim nacionalnim i političkim prilikama, da djeluje snažno i proročki i odlučno kada je u pitanju spašavanje bilo pojedinaca, bilo naroda, bilo ugroženih skupina, ali zbog ove temeljne vjernosti ja mislim da je on zaista svetac Alojzije Stepinac. Recite, Tanja, molim vas, kako vam se čini, već čini mi se pola godine rada, barem ono što do novinara dopire mješovitog povjerenstva Katoličke i Srpske pravoslavne crkve. Mislite li da dijalog ne mora biti štetan i da se može iza toga dogoditi dobro? Dijalog nikad nije uzaludan. Znamo da je Papa Franjo papa dijaloga i njemu je silno stalo do ekumenizma. Voljela bih ovdje ponoviti zato što je veliki dio naše javnosti u silnoj zabludi zašto je Papa učinio nepravdu i zaustavio kanonizaciju blaženog Alojzija Stepinca. Rad te komisije nema nikakve veze sa svetošću Alojzija Stepinca. Rad komisije i sve ove naše rasprave neće niti dodati niti oduzeti ništa svetosti Alojzija Stepinca. Komisija je jedno, a rad Kongregacije za kauze svetaca je drugo. Kongregacija je završila svoj posao. Priča o svetosti je zaključena. Papa je samo želio dati priliku braći s kojom dijelimo vjeru u jednoga Isusa Krista da kažu što im nije jasno. A mi kao nositelji istine, a zaista na 50.000 stranica dokumenata koliko imamo o Alojziju Stepincu, imamo istinitih činjenica, dužni smo tu istinu zaista mirno reći i dati razloge svoje vjere u svetost Alojzija Stepinca. Tako da dijalog da, hoće li promijeniti srca braće Srpske pravoslavne crkve, hoće li oni srcem i razumom prihvatiti naše činjenice, to je na njima, ali naša je obveza dati razloge zašto vjerujemo da je on svetac, zašto kažemo i tvrdimo da je moralno djelovao kao zagrebački nadbiskup. Hvala vam lijepa. Kolega Staniću, što možete vi izdvojiti kao praktično kako je radio i živio iz odnosa zapravo iz svog bogoljublja, čovjekoljublja i domoljublja? Pada mi na pamet sada nešto što sam nedavno pročitao. Dakle, riječ je o Krašiću. Nadbiskup Stepinac je zatočen i gleda kroz prozor milicajce koji ga čuvaju. I razgovara sa župnikom Vranekovićem i kaže: ne mrzim ih, ne zamjeram ih, da se dogodi da ovo sve prođe i da se vratim u Zagreb, sve bi ih pozvao na jedan dobar objed. Sve. Bez razlike. Evo, to je Alojzije Stepinac. Dakle, dvije stvari su mi tu vrlo zanimljive. Prvo, da se vratim, nije on bio čovjek koji je uživao u svome mučeništvu i koji je od sebe izigravao žrtvu. Vjerojatno se nadao da će možda jedanput to sve i završiti svjestan i onoga kako je završilo. I kaže ne mrziti. Znači njegova je, gotovo bih rekao, kao u onoj rečenici, da svi sjednemo za stol. Možda je baš dobro da sada svi sjedaju za stol. Možda je baš to Stepinčeva želja i Stepinčevo djelo.
Hvala vam lijepa. Ja predlažem da zajednički pogledamo kardinal Gerhard Ludwig Miller, čelnik Kongregacije za nauk vjere, o Alojziju Stepincu u intervju u HRT-u i našem Jozi Čuriću rekao i sljedeće o Alojziju Stepincu. Eure Eminenz, Sie haben sehr schön über unseren seligen Aloysius Stepinac geschrieben. Viele in Kroatien haben das mit Dankbarkeit gelesen. Wie sind Sie dazu gekommen, das über ihn schreiben? Ja, als katholischer Jugendlicher von Deutschland her haben wir natürlich schon mal in der Kindheit an schon den Kardinal Stepinac gekannt. Und jetzt auch in diesem Zusammenhang bin ich sehr froh, ihn auf diese Weise würdigen zu können. Er ist ja ein großer Seliger und bald auch Heiliger, ein großer Mann, der aus der Nation hervorgegangen ist und sie auch repräsentiert. Und ich glaube, es ist sehr gut, dass jetzt die Kirche auch diesen Weg geht, der Anerkennung. Der Heilige Vater möchte auch, dass er zu einem Symbol der Einheit auch wird und der Versöhnung. Und deshalb ist vielleicht ganz gut sogar, dass auch einige orthodoxe Vertreter in dieser Kommission sind. Natürlich nicht, um das jetzt in die Länge zu ziehen, sondern dass die Gelegenheit gegeben wird, dass auch die Nationen sich versöhnen, denn auch mit den orthodoxen Christen teilen wir ja die wesentlichen Inhalte unseres christlichen Glaubens und wir sind Brüder in Christus und wir sollen auch der Welt ein gutes Zeichen geben, dass wir zur einen Familie Gottes gehören. Wie wichtig war seine Entscheidung, dem Papst treu zu bleiben? Ja, das ist für einen katholischen Bischof, für jeden katholischen Christen. Weil die Kommunisten haben vieles angeboten. Ne? Ja, die Kommunisten sind natürlich die Meister der Lüge und sie haben jetzt ja auch in diesem Prozess damals, vielleicht habe ich es zum heutigen Tag, ein Beispiel gegeben, wie man die Wahrheit durch die Lüge bekämpfen will. Aber die Wahrheit Gottes wird sich durchsetzen. Er ist ein Märtyrer, ein Bekenner, hat sein Leben hingegeben für Christus. Wir kennen aus England die Märtyrer, den heiligen John Fisher und Thomas Morus, die in der Treue zum Papst sogar auch ihr Leben hingegeben haben. Und so gibt es doch sehr viele Christen bis hin zu Bischöfen und Kardinälen, die dem Heiligen Vater als dem sichtbaren Zeichen der Einheit der Kirche die Treue gehalten. Kad pogledamo sve, poštovana gospodo, ja predlažem da se dijelom vratimo i u realnost 2017. Moje pitanje vama svima, zašto je Blaženi Stepinac i danas na žestokom udaru velikosrpske politike? To bi trebalo njih pitati, ali ja bih rekao ovoga... Ja pitam vas. Ja mislim da uzroke treba tražiti, povjesničari će to bolje znati, zapravo u komunističkom razdoblju. Meni se sviđa teza koju je dr. Harris iznio nekako u svojoj knjizi, formulirao na ovaj način. Zapravo komunisti su se nakon Drugog svjetskog rata poslužili svojim načinom djelovanja da bi posvadili zapravo vjernike katolike i pravoslavce i da bi na taj način lakše vladali. Čini mi se da se onda zapravo iz toga iznjedrilo jedno viđenje Stepinca koje naravno odgovara istini, onda je koje pomalo ušlo i iz te komunističke misli, iz tog načina djelovanja zapravo i onda jednu velikosrpsku politiku. Jer je zanimljivo da u početku, znamo 45. i 46. nisu postali takvi glasovi unutar čak i Srpske pravoslavne crkve koji bi Stepinca proglašavali zločincem ili koji bi uopće išli prema tome. Dakle, to je ideja koja se stvorila unutar komunističke partije, unutar njenih vrhova koji su na neki način htjeli ovladati prostorom Jugoslavije. Sigurno da je lakše ovladati ako čak, kad gledamo i u to doba, veći dio stanovnika Jugoslavije su se zapravo izjašnjavali ili katolici i pravoslavci. Bili su vjernici, nisu oni prihvaćali komunističku ideologiju kako se to činilo, da su svi bili oduševljeni. Čak i onaj antifašistički pokret većinom nije bio komunistički, on je bio u mnogo čemu širi. Tako da mi se čini da tu ima nekoliko stvari. Naravno da je danas po meni jedan od razloga zašto je Stepinac osporavan, ne bih, to je teza profesora Krište, ne bih rekao kontroverzan, nije on kontroverzan, ali osporavan je upravo zbog toga što on u tom
političkom i povijesnom kontekstu predstavlja jedan simbol hrvatske neovisnosti. Dakle, sad ako to maknemo izvan ovog vjerskog, eklezijalnog i ekumenskog konteksta, Stepinac je zapravo jedan čovjek, biskup, nadbiskup koji svjedoči o važnosti hrvatske borbe za slobodu. I to onda na neki način smeta i sve one koje su čak i simboličke i stvarne figure u tom procesu ostvarivanja hrvatske neovisnosti treba maknuti ili ih treba okaljati. Tako da se uz ideju hrvatske države, uz ideju hrvatske neovisnosti ne smije naći nitko tko bi bio neokaljan. Pa onda zapravo kao posljednji koji u tome ostaje i zapravo prvi je Stepinac koji zapravo nije bio političar, ima tu simboličku snagu i stvarnu snagu koja proizlazi iz njegove osobe, iz njegovog položaja, iz utjecaja katoličke crkve, oblikovanja identiteta. I on je to jasno izrazio da je se on isto radovao stvaranju hrvatske države i neovisnosti, ali da je to odvajao od režima, od političkih stranaka i nikad to nije poistovjećivao. I uopće ta ideja hrvatske neovisnosti države je zapravo neprihvatljiva, a on je toga simbol. Dakle, rekao bi da je to više na ovoj razini nego na teološkoj i eklezijalno. Ali vidi se da je taj put bio dugotrajan i čini mi se nekako da tu treba tražiti razlog. Hvala lijepa. Doktore Krišto i doktore Jareb, zanimljivo je na četničke i velikosrpske udare, posebice političke, ali intelektualne, pa dijelom i crkvene iz Beograda, hrvatska vlast ostaje potpuno njema, kao da se to nje ne tiče. Imate li vi kao povjesničari bilo šta o tome reći? Ja, to je teško reći što političari misle, kako misle, zašto ne reagiraju. Oni nisu slušali njihove izjave. Ali u svakom slučaju činjenica jest da je ovo, da se samo nakratko vratim ovom u vašem prethodnom pitanju, problem je hrvatska država. To je bit problema. Kad pogledate suđenje Stepincu, tamo se uopće Židovi ne spominju. Tamo nema uopće problema da se, kako se Stepinac odnosio prema Židovima. Samo su Srbi. Dakle, tu se vidi teza da su zapravo da komunisti pokušali zadovoljiti Srbe zbog dva razloga. Jedan razlog je budući da su osudili, da su komunisti osudili Dražu Mihajlovića, onda su htjeli na taj način se na neki način dodvoriti Srbima i reći, evo vidite, mi sada vraćamo vama nekakav dug koji smo načinili prema vama, mi ćemo sada postupiti na jednak način prema... A Srbi su na svaki način htjeli zadovoljštinu, zato što jednostavno velikosrpska ideja je apsolutno protivna postojanju hrvatske države. I to je središnje, problem. I to je bit ali, problema. Gospodine Krišto, Draža Mihajlović više nije četnik, on je antifašist, a Milan Edić, koliko znam, ovih dana i mjeseci, ne znam što treba poslati. Rehabilitiran u svakom slučaju. To su rehabilitacije koje su zapravo sličnog tipa kao što se provodi i u Hrvatskoj. Ja sam o tome jedan put napisao jedan člančić. Zapravo, tamo se isto kaže, komunistički sud nije bio pravedan sud, prema tome mi proglašavamo da je taj sud donio pogrešnu odluku. Evo, to je... Zašto, doktore Jareb, ja ću ponoviti, hrvatska vlast, dakle čelnici hrvatske države, šute na sramno prozivanje Alojzija Stepinca iz Beograda i to ovih dana, na najdrastičniji i najvulgarniji način? Teško reći zašto i stvarno je neshvatljivo da se ne odgovara na to, tim više što stječe dojam da što se više šuti da druga strana koja ide sa tim besprimjernim napadima, onda je sve hrabrija u tome, ne biraju se više riječi ako se ikada birale. A s druge strane, vjerojatno bi se zapravo nadovezao bi se na kolege prije, kada govorimo o toj promidžbi protiv Stepinca, protiv Hrvatske države, nailazimo na jednu kontradikciju kod tih velikosrba današnjih pa i nekadašnjih. S jedne strane, u slučaju Stepinca im dobro koriste ove komunističke laži, komunističke krivotvorine,
S druge strane, kada gledate što se događa u Srbiji u medijima, pa djelomično u historiografiji, onda ti isti komunisti su zatiratelji Srba, malte ne ustaše, imate one gluparije zapravo vatikansko-komunističkim zavjerama. Dakle, kako pomiriti jedno, tu odgovora nema. Znači, zapliču se u te zapravo besmislice i to pokazuje zapravo utemeljenost tih njihovih današnjih tvrdnji. Izvolite. A htio sam samo dodati, evo recimo, zašto je toliko i danas insistira se na tomu da je Stepinac pozdravio uspostavu Hrvatske države i zašto je imao dobre odnose, tako optužba ide, zašto je imao dobre odnose sa čelnicima nezavisne države Hrvatske, Pavelićem i drugim ministrima. Dakle, to je ponovno ilustrira ovu činjenicu što smo ranije govorili. Oni bi, dakle, sve na neki način, sve bi oni odobrili, sve bi oprostili, ali činjenica da je on ostao vjeran, ne toj državi, nego ideji Hrvatske države, postojanju Hrvatske države. Na koncu konca na sudu je toliko puta, ne toliko puta, ali u svakom slučaju posve izričito je rekao ja bi bio ništarija kad ne bi odobrio volju svoga naroda. Da, kad ne bi poslušao bilo svoga naroda. Ili kad ne bi poslušao bilo svoga naroda. Dakle, i slične takve izjave. Dakle, to je bit problema i tu je njegova krivnja. Šta, nije bilo još gora varijanta njegova zauzetost i nikad odjeljenost od Svete stolice? To je bio problem i tom sustavu, a i danas je, no? Mislim da je na ovom tragu važno promotriti upravo i činjenice koje su se spominjale i prije odnosa prema prvoj Jugoslaviji. Naime, nisam povjesničar, ali onoliko koliko sam pratio kad smo organizirali simpozija i druge teme, onda se vidi da se ne može nikako shvatiti teza da je za većinu hrvatskog stanovništva, ja sam to jednom rekao, pa onda neko postoje pitanje gdje je meni dokaz za to. Naravno, u to doba nisu postojale istraživanja kao danas, ali recimo znamo da je HSS dobivao preko 90% glasova uspostava Banovine, ali glavna je teza ova, kako je neko mogao ići rušiti Jugoslaviju. Jugoslavija je bila prva teroristička država, možemo na neki način reći, i ona je provodila teror nad svojim vlastitim stanovništvom. U jednom se zamjerilo Stepincu da je rekao iz Beograda ne dolazi ništa dobro i onda se to tumači na neki pomalo šovinistički način. On nikada nije imao nikakvog neprijateljskog niti ikakvog stava negativnog prema srpskome narodu. Ali tom rečenicom ja sam htio reći jednu političku tezu, a to je da hrvatskom narodu, kada je u pitanju državnost ili kada su u pitanju prava hrvatskog naroda, ništa nije dobro dolazilo iz Beograda. To nema nikakve veze s osjećajem prema srpskom narodu, a to isto treba gledati na pozadini propalog konkordata i mnogih drugih povijesnih događanja. Dakle, odjednom se postavlja pitanje zašto bi mi rušili prvu Jugoslaviju. Pa zato, kao i drugu, zato što je to bila nepravedna tvorevina, ali to je kao magnum crimen. I drugi možda magnum crimen, tako se i naravno nosi naslova poznata knjiga Viktora Novaka, usporedba da je Stepinac bio svet, on bi dakle ili otišao u šumu ili bi podnio mučeništvo, što govori potpuno nerazumijevanju ne samo njegove uloge, mjesta, konteksta, nego i svetosti. Želio bi napraviti jednu usporedu. Tamo je bilo rečeno u jednom referatu da je on trebao napraviti kao Maksimilijan Kolbe. Naravno, ono što je napravio Maksimilijan Kolbe je isto vrhunski primjer svetosti, mučeništva, sebedarja u tim istim trenucima i pravo bi pitanje bilo da je Stepinac bio na njegovom mjestu što bi napravio. Ali u isto vrijeme recimo imamo jednog biskupa u Minsteru u Njemačkoj, Hirterova Njemačkoj, imamo nadbiskupa Milana koji isto ostaje na svojim mjestima, isto djeluju, isto su proglašeni blaženima. Dakle, u srcu tih režima, s tim da ćemo reći da je Stepinac još više govorio, još više djelovao. Dakle, to su na neki način zapravo zamjene teza koje se stalno provlače i stalno su prisutne, ali mislim da se možemo složiti ovo što smo rekli, ključ nije pitanje njegove svetosti, je li on učinio više ili manje, nego glavni ključ osporavanja je njegov odnos prema, možemo to tako reći, hrvatskom pitanju, nacionalnom pitanju, državnom pitanju i Stepinac zapravo s te strane predstavlja jedan kontinuitet te ideje i zapravo zastupa
na moralnim principima, načelima. Stepinac puno puta kaže, i te bi završio, ako ta država ne bude na stvari moralnim i etičkim principima, onda neće uspjeti. On to govori u masu svojih propovjedi. I 40. godina, i to je stvar jasna, ali on želi da bude takva država, a ne onakva kakva je bila u tom obličju. Ali želi, ali tomu, eto, kažem, to je neoprostivo. Hvala vam lijepa. Da krenemo od vas, kolega Staniću, vratimo se ovom mom pitanju, a riječ je o velikosrpskom udaru na Stepinca i na Hrvatsku. Zbog čega je najbolja Hrvatska za velikosrbe Hrvatska koje nema? Da bi trebao reći kao profesor Tanjić, to biste trebali njih pitati. Meni je osobno nezamislivo uopće tako nešto željeti. Osim, ako sad moram empatično ući u biće neko koji izriče takvu izjavu ili to pomišlja, osim ako time sebe ne pokušava potvrditi pred svojima. Znači, sva trenutačna događanja koja se mogu svesti pod nazivnik velikosrpske politike ništa ne štete Hrvatskoj koja je odmaknuta, ima svoj životni put, svoj tras, on ide u svom smjeru, u svoju budućnost. Ali ako to služi za domaću publiku, i u tom slučaju mi zapravo o tome nemamo što razgovarati. To nije igra koju Hrvatska treba igrati. Znači, to su prošla vremena. To je prošlo. Teza da Hrvatske više nema je teza koja je završena. To je neki relikt koji se povremeno javlja, baca se kao udica. Hrvatska je tu. Evo, to su mladi ljudi oko nas. Idemo u svome smjeru, idemo svojim putem. Mislim da se ne trebamo vraćati niti dati se kočiti na tom našem putu. Kako, kolegice Popec, vi gledate na takva mišljenja dijela srbijanske političke elite, intelektualne elite i duhovne elite kada je riječ i o Stepincu i o Hrvatskoj? Mislim da nam mora biti jasna jedna činjenica koja proizlazi iz teologije, a to je razlika između katoličke crkve i srpske pravoslavne crkve. Srpska pravoslavna crkva je bitno nacionalna. Dakle, logično je da je uz nacionalnu politiku koja je na našim prostorima, evo, više od 2 desetljeća, prilično napeta u odnosu prema nama. Katolička crkva u Hrvatskoj ili u bilo kojoj drugoj zemlji pripada sveopćoj crkvi. Vjerna je Vatikanu, vjerna je Petrovu nasljedniku. Opet se vraćam na Stepinca kao uzor u vjernosti Petrovu nasljedniku i crkvi. Zbog toga jedinstva sa Vatikanom i sa papom, sa katoličkom crkvom se ne može manipulirati. To je zapravo i cijeli život našega blaženika pokazao. Ovo što je vezano nacionalno je prilagodljivo i to je pitanje odnosa Srpske pravoslavne crkve prema Hrvatima i uopće katoličkoj crkvi kod nas. Dakle, zbog toga te napetosti jer različito promatramo cijelu priču. Meni je samo žao što kada proteklih mjeseci govorimo o Blaženom Alojziju i mi sa naše strane, možda katoličke u Hrvatskoj, više govorimo o njemu i o povijesnim činjenicama da javnost ima dojam da govorimo o nacionalnom junaku, ali on nije samo bio podupiratelj hrvatske samostalnosti, nije bio samo podupiratelj pomoći progonjenima, nije bio samo dobar čovjek, nije bio samo nadbiskup koji je osnivao župe, koji je potaknuo Caritas i tako dalje. On je bio više od toga. Dakle, kreposti Alojzija Stepinca nadilaze Hrvatsku i zato je naša želja da njegove kreposti, njegove vrline vidi cijeli svijet i zato kanonizacija. I voljela bih zaista da ove slike koje smo danas vidjeli u Krašiću ili večeras u Zagrebačkoj katedrali ili svjedočanstva koja čitamo, a prima ih i postulatura i katedrala, da to bude naša snaga. Nacionalna politika, sve ove provokacije koje dolaze, a u kojima se, evo to sad mogu osobno procijeniti i novinarski, naša vlast ne usudi upuštati jer uvijek je u pitanju neka kalkulacija, sigurno i neki interes. Dakle, da ovo što je zaista jače, da to bude ona glavna riječ kada govorimo o Blaženom Alojziju Stepincu. Povijesne činjenice su tek jedan manji dio, ali ovo je ono najjače. Trudnice koje mole za svoju djecu, mladi ljudi koji mole za posao, bolesni koji zahvaljuju za zdravlje, suze koje vidite od malih do starih do nemoćnih na grobu Blaženog Stepinca ili u Krašiću,
To je naš svetac, a sve ovo je tek jedan mali dio njegovoga života. Kolega Pavičiću, kako to da su politički Hrvateki, kada je riječ i o velikosrpskoj politici i o udaru na Stepinca, uvijek pod stolom? Gledajte, ovo što se sada dogodilo sa osnivanjem komisije i ovu situaciju u kojoj se sada nalazimo, ne treba minorizirati. Ovo je veliki uspjeh srbijanske diplomacije i crkvene diplomacije u samom Vatikanu. Dakle, tamo gdje bi Hrvatska trebala biti najjača, tamo je poražena. Dakle, upravo ovi ljudi koji sada vode, koji sjede, neki sjede u komisiji, oni su pripremali godinama teren da se ovo dogodi. Doista, mi smo imali informacije upravo iz vatikanskih krugova da srbijanski diplomati doista se osjećaju u Vatikanu kao doma, da se njih ugošćuje, da oni ugošćuju vatikanske prelate i tako dalje. Dakle, oni su razvili jedan jako dobar sustav, pripremili izvrstan teren za nešto što se zove i što ulazi u taj dio, a to se zove specijalni rat protiv Hrvatske i protiv katoličke crkve u Hrvatskoj. Ovo je dio specijalnog rata koji se sada provodi. Ovo nije slučajno. Dakle, naime, zna se i znali su i oni koji su krenuli s ovom akcijom, se kanonizacija, kao što smo malo prije rekli, ne može osporiti, ne može zaustaviti. Zapravo, Stepinac je već sada po svome statusu, odnosno ono što smo malo prije vidjeli na vašem prilogu, on je svetac katoličke crkve. Dakle, Papa je rekao, od sada ga možemo zvati blaženim. Dakle, on je dobio status blaženika, dakle, da se štuje na razini mjesne crkve i sad bi trebao dobiti status sveca, kanonizirati ga da se štuje na razini globalne, dakle, cijele crkve. Razlike u njegovoj svetosti apsolutno nema nikakve. Ima razlike samo u pristupu i u politici, a ta politika je ovo što vi kažete, dakle, naši Hrvateki se nisu dobro snašli, dakle, oni su kako su oni diplomaciju... Pomenuo politički Hrvati. Politički Hrvati. Dakle, na to mislim, dakle, vrlo jasno mislim, dakle, na naše diplomate koji su bili u Vatikanu sve ovo vrijeme. Dakle, ako hoćemo čak i na naše ljude iz crkve koji su blizu i koji su u Rimu, dakle, oni se nisu u ovoj situaciji dovoljno dobro snašli i postavili da se ta cijela stvar spriječi, odnosno da do nje da ne dođe do nje. Dakle, moramo biti iskreni. Međutim, neće se dogoditi ništa. Zapravo je ovo jedna vrsta čišćenja koje se događa, jedne katarze. Papa nam je pomogao. Dakle, Papa svojom širinom kojom inače ruši svjetove oko sebe po cijelome svijetu, on je to uspio tako porušiti možda i neke naše barijere. Naime, čini mi se da se dogodilo i u našoj svijesti. Postali smo onakvi kakvi prigovaramo da su u Srbiji, dakle, da živimo od mitova. Dakle, možda je Stepinac u nekom dijelu se začahurio kao neki mit, možda se o njemu počelo govoriti kao o nekoj općoj stvari, postoje previše poznat, pa se zaboravilo nove vrijednosti koje je kolegica Popec spominjala. Ovo čišćenje koje nam je Papa sada priuštio upravo zahvaljujući ovakvoj politici srbijanske, crkvene i političke diplomacije je jako, jako zdravo za Hrvatsku i zapravo toliko smo novih, svježih stvari doznali o Stepincu u zadnjih godinu dana, da možda da ovoga nije bilo, ne bismo do toga ni došli. Hvala lijepo. Ja predlažem da svi zajedno pogledamo prve reakcije naših gledatelja, Facebook komentare. Katarina Furjan. Blaženi Alojzije Stepinac je spasio u Drugom svjetskom ratu preko 350 slovenskih svećenika. Hvala mu. Sljedeći komentar je Ivan Karlić, ispričavam se, postupak je važno dovršiti zbog crkve same kao institucije i zaštite njezinog dostojanstva. Srpska pravoslavna crkva je prva pravoslavna crkva u povijesti koja se uspjela aktivno umiješati i odgoditi unutar crkveni kanonski postupak katoličke crkve. Imamo li sljedećih reakcija? Blaženi Alojzije Stepinac želio je samo dobro i mir, nije mrzio nikog, trebamo nastaviti njegovim putem i širiti mir, ljubav i blagostanje. Hvala lijepa. Možete li vi nastavno na komentare naših gledatelja kazati doista kratko zašto je važno dovršiti postupak kanonizacije Blaženog Alojzija Stepinca? Pa ponajprije razlozi su, ja bih rekao, unutar crkveni teološki. Postupak je započet i onaj koji je započeo postupak, a to smo ga započeli u Zagrebačkoj biskupiji, započeli smo ga s uvjerenjem da je on svet. Naravno, ovdje govorimo o našim razmišljanjima, dojmovima, ali ja bih rekao i kao svećenik i kao teolog, on će postati službeno proglašen svetim onda kada to Sveti Otac Papa odluči. I mislim da toga trebamo biti svjesni. Naravno, na tom putu, evo, nedostaje samo ta papina odluka
Ja bi se složio s ovom tezom da nam ovaj trenutak je zapravo darovan. Koliko god to izgledalo paradoksalno, uvijek kad se govori o porazima, pobjedima, infiltracijama i tako dalje, znači od sve se to može promatrati i tako. Ja bih samo želio reći da je u Katoličkoj crkvi postupci proglašenja svetima su trajali na čudesne načine, različita razdoblja. Recimo, nadbiskup Romero iz San Salvadora isto tako dugo vremena. Onda je Papa Franjo na neki način rekao ajmo ovo ubrzati. S druge strane, ovdje se što dogodilo? Ja bih rekao upravo to iz unutarnjeg načina razmišljanja Pape Franje, koji je, recimo, vidjeli smo susretu ruskog patrijarha, koji inzistira na toj vrijednosti susreta i dijaloga, a da on to čak nema tu nikakve strategije što bi se iz toga dogodilo, on tako otvoreno pristupa. Da li su sad neki drugi ušli u taj dijalog iskreno ili nisu, to će se vidjeti. Zato se meni čini ovdje da su možda neki, ako kalkuliraju s pobjedom, zapravo se previše prekalkulirali ili su krivo iskalkulirali i mislim da je čak ovdje upravo to će se pokazati, ja bih rekao, kao jedna duhovna snaga i crkve i katoličke crkve. I rekao bih, to bi ovdje rekao možda i pred javnošću, do sada se rasprava između, recimo, Stepinca vodila na razini katoličke crkve u Hrvatskoj i Srpske pravoslavne crkve. Ona se sad prebacila na ovu razinu opće crkve. Mislim da, to se usuđujem reći, da Srpska pravoslavna crkva mora s time računati. Nije to sada razgovor samo unutar granica Hrvatske ili Srbije. I siguran sam da će Sveta Stolica, naravno koja želi ekumenski dijalog, koja želi otvorenost, i to iskreno, da će ona s tim računati i da računa, ali sve ima svojih mjesta, vremena i načina. I da će svemu tome doći jedan kraj na način da će se morati pokazati rezultati. Zato mislim da mi tu trebamo biti strpljivi i ovaj trenutak iskoristiti, s tim se isto slažem, za bolje upoznavanje Alojzija Stepinca. Ne u ovom mitološkom, najmanje bih ja rekao u tom kontekstu. Često se govori o Stepinca, zapravo ja kažem, puno ljudi nikada ništa nije od njega pročitalo, nije vidjelo. Postoje neka zajednička mjesta, onih i za i protiv, pogotovo što se ova negativna propaganda godinama na nekim negativnim mjestima tumačila koje nema uporišta ni povijesnog ni stvarnog. Mislim da je to prilika za nas upoznati Stepinca i vidjeti što on stvarno znači. I ta nam je prilika darovana, ja bih rekao, neočekivano i treba iskoristiti. Dobro, možda upoznamo i sebe. Ovdje, pretpostavljam, gospodo povjesničari, nije važno ko će se veseliti pobjedi, važno je hoće li pobjediti istina. Što vi kao povjesničari kažete i kao članovi ovog povjerenstva, znam da putujete za koji dan već u Novi Sad, ali o tome vas pitati neću. Dobro. Hvala vam lijepa za to što nas nećete pitati. To ćete nam poslije misliti. Da, ja sam uvjeren da će istina pobijediti, jer pitanje je samo kada i koliko, u kojoj mjeri, ali bi se složio s ovim što je do sada rečeno u ovoj zadnjoj. Naime, ja nisam vidio toliko zanimanja, toliko organiziranih akcija o Blaženom Stepincu kao u zadnjih godinu dana. Ovo je zapravo nevjerojatno što se sve... I to mi se čini upravo korisnim za nas, da mi znamo malo više o Stepincu, jer je on veličina. Mi to sebi još nismo posvijestili dovoljno, da je on uistinu jedna veličina, ne samo u nacionalnom, da se ne bismo zavaravali. Ja sam ranije naglašavao činjenicu da je Hrvatska država ovdje u problemu i u pitanju. Međutim, Stepinac je veličina u duhovnom smislu riječi i u religijskom smislu riječi. To jest, ovo što je kolegica naglašavala, njegova vjernost papi, to je nešto što je toliko moćno i toliko je zapravo instruktivno za sve nas, da je to zapravo nevjerojatno. Jer pogotovo na ovom prostoru gdje je stalno bilo i među hrvatskim intelektualcima, da se ne varamo, bilo kritike kako Hrvati ne mogu se rastaviti od Svete Stolice. I uvijek je među hrvatskim intelektualcima bilo onih, i to dosta utjecajnih, koji su zagovarali činjenicu, i nije Tito došao iz nebuha pa onda predložio
da Hrvatska crkva bude više nacionalna. To je u tradiciji, to je u hrvatskoj tradiciji bilo. Evo, to su stvari koje zapravo mi moramo sebi posvijestiti i ovo je vrijeme da zapravo intenziviramo taj proces i meni se čini da je ovo jako korisno. Kako ćemo mi, hoćemo li dovršiti s istinom ili nećemo, to ćemo već vidjeti. Ja se i u tom području nadam dobrom rezultatu. Vi ste isto živite u nadu da će istina pobijediti, pa čak i u ovom vašem radu mješovitog povjerenstva? Trebala bi, ali ja bih se odmaknuo na trenutak od toga, malo bi šire promotrio sve. Dakle, ovo čemu svjedočimo nazad ne samo godinu dana, taj silan interes i zapravo na neki način iznuđeni razgovor o Stepincu nam pomaže s jedne strane da napokon uz sve te optužbe, laži, krivotvorine, napokon vi imate puno činjenica, puno podataka, puno dokumenata i na takav način zapravo možemo, da tako, kako bih rekao, se obračunati i sa drugim temama iz novije hrvatske prošlosti. Dakle, da se odmaknemo od krivotvorina, naslaga, nekakvih mitova, legendi, često crnih legendi o svemu hrvatskom i da priđemo napokon različitim temama na temelju dokumenata, na temelju činjenica. Dakle, to su opet teme Drugog svjetskog rata, poslije rata, pa i Domovinskog rata i mislim da tu možemo upravo ovo što se događa iskoristiti da vidimo do čega mogu dovesti krivotvorine, laži i mitovi, a zbog čega je važno isticati činjenice, dokumente, dakle izvore koji govore o tome što je stvarno bilo. Ako samo mogu spomenuti ovdje baš u tom kontekstu značajan Stepinca za šire, rekao bih, područje razmišljanja, djelovanja, ne samo u crkvi. Doktorica Ester Gitman, koja je židovka i koja je više puta dolazila u Hrvatsku i sada se sprema doći ovdje u ožujku i koja je puno pisala o Stepincu, zanimljiv je njen onkraj onog što ona radi kao povjesničarka. Evo mi koji ju poznamo, kad smo razgovarali s njom i kad smo je pitali kako je ona došla do Stepinca i onda je ona prošla tipični put od nekoga koji je imao predrasuda i zapravo negativno mislio Stepinca, do onda intervjua gdje ona svuda čula ime Stepinac, Stepinac kod spašanja Židova na ovaj ili onaj način, direktno ili indirektno, do toga da je onda počeo proučavati njegove spise da bi ona došla i danas s uvjerenjem govorila da je u ondašnjoj Europi, u ondašnjoj cijeloj Europi teško naći osobu, bilo iz crkvenih, bilo iz intelektualnih krugova, koja je djelovala tako jasno u datim okolnostima, hrabro govoreći. Sada se poslije pitanja li mogu ranije govoriti, jer on trebao propovijedati 43. Ne gleda se što je on napravio već recimo kada nacistička Njemačka, Hitler preuzima vlast, mnogi su prognani, što on govori, osuđuje rasističke teorije, nacizam, fašizam, ne vjeruju tome. Kada mnogi uopće, čak su i simpatizirali, pomaže. Dakle, kad govori, dakle, njeno uvjerenje, i to je nešto što bismo mi Hrvati trebali biti ponosni, da smo imali jednu takvu osobu koja nam može osvjetlati u teškim vremenima kada je bilo puno onih s različitih ideoloških strana koji to nisu mogli nositi i koji su izdali ljudskost, moralnost. On sam kaže, mnogi koji se nazivaju kršćanima i katolicima, on to sam kaže da to nisu mogli, a Stepinac je primjer toga. Ne zato da on to tražio, nego jednostavno upravo iz ove nutrine ostalo. I zato Stepinac i u širim razmjerima može biti jedna osoba koja govori i svjedoči. Hvala lijepa. Evo, prigodu da završite ovu emisiju imate, poštovane kolege, vas troje. Kolegice Popec, ja vas molim, zašto je Stepinac stalno molio za svoje protivnike, progonitelje i neprijatelje svoje i svima oprosti? Zato što je to škola Isusa Krista. I on je bio njegov učenik i to je najkraći odgovor. A cijela ova priča, evo, profesori su spominjali, istina će pobijediti i tako dalje. Ja bih radije rekla da će nas u ovom procesu čišćenja
učenja, upoznavanja blaženog Alojzija Stepinca istina osloboditi. To je poruka Isusa Krista, a ta istina oslobodit će nas naše zatvorenosti, pa i možda površnosti kada govorimo o iščekivanju kanonizacije. To nije samo događaj gdje ćemo pljeskati, bit će nas jako puno i dogodit će se nešto veliko. Ne, ovo je istraživanje, učenje, opismenjavanje, da zaista budemo vjernici koji će dati razloge svoje nade i svojih stavova zašto je Stepinac svet. Ali moramo dopustiti mogućnost da će istina osloboditi i braću iz Srpske pravoslavne crkve. Na to nas obvezuje Isus Krist. Hvala lijepa. Gospodine Staniću i gospodine Pavičiću, samo za kraj koju rečenicu. Dakle, zbog hrvatske budućnosti, kada je u pitanju Stepinac, možemo li svemu ovome pristupiti iskreno, istinito i ponizno? Ajde, reći ćemo ovo što vi stalno govorite, etično, a ne mitski i mitomanski. Da ispade da smo mi svi sveci ovdje, bez pogrešaka, bez propusta, bez promašaja. Izvolite. Tijekom kanonizacije majke Terezije, svete majke Terezije u Rimu, u rujnu, susreo sam se sa njezinim postulatorom. I kažem mu kako to majka Terezija ni 20 godina nakon smrti već sveta, 13 godina nakon beatifikacije sveta. Mi imamo Stepinca 57 godina nakon smrti, još nije svet, prošlo je skoro 20 godina od beatifikacije, još nije blažen. I on se na to malo smete i kaže, pa valjda znate. Ja rekao, što valjda znam? Kaže, kanonizacija se uvijek dogodi onda kad je to najbolje za opću crkvu. Hvala lijepa. Rečenica dvije, samo za kraj, kolega Pavičić. Dakle, mi se sad ovdje svi, ne mi samo u studiju, nego općenito i crkva i hrvatska javnost i povjesničari jako napinju da dokažu što kažu istina. Sad je jako važno dokazati istinu. Ali tu bi citirao Dostojevskog koji je rekao, dakle, ako mi neko dokaže da postoji istina izvan Krista, ja bih radije ostao s Kristom nego s takvom istinom. I to mi se čini da je za Stepinca najprimjenjivije i najmirljivije. Evo, hvala vam lijepa večeras svima u studiju Hrvatski za pet. I vi ste Hrvatski za pet jer doista uznastojite promicati istinu o blaženom Alojziju Stepincu. Poštovane gledateljice i gledatelji, Stepinčeva savjest je čista, bio je, danas je i ostaće najsvetiji i najsvjetliji lik Katoličke crkve u Hrvatskoj i hrvatskog naroda u cjelini, koji sigurno da ga se pita kliče blaženi Stepinac Santo Subito. Hvala vam lijepo na pozornosti. Hrvatska za pet u sljedeći petak.